Rođena sam u Splitu. Živim pola godine na otoku Visu, pola godine u Splitu. I ljeti radimo tu u sezoni u Stinivi, imamo ugostiteljski obrt, ja i moj suprug, a zimi živim u Splitu. Suprug mi je profesionalni sportaš, on se bavi sportom, a ja sam odgajateljica u vrtiću i ako uspijem dobiti posao na kakvu zamjenu ili na neko određeno vrijeme, onda radim u vrtiću. Inače imamo dvoje djece i bavim se oko njih i kući. Život na otoku je dobar, ovisi kako kome, bitno je da se radi. Bitno je da nije dosadno i da ima posla. Kad bi bilo još više posla i kad bi bila mladost animirana i preko zime i kad bi jednostavno bilo od zaposlenja više, ja mislim da bi ja još kvalitetniji i bolji. Na primjer, da sam ovdje cijelu godinu, ja bih osobno voljela da meni djeca idu na nekakve vanvrtičke ili školske aktivnosti, na primjer na engleski ili neki određeni sport. Međutim, toga baš na otoku i nema. Vjerojatno zato što je mali broj djece pa se ne mogu oformiti skupine. Pedijatra nemamo u svako doba, dana i noći, da na nešto zatreba, nego se ide u Split i tako je za svu dijagnostiku što se radi. Jel? Ali ono najvažnije je da imamo primarnu zaštitu zdravstvenu, da su nam uvijek doktori na usluzi. Jel? Ukoliko se otvore mogućnosti na otoku, moguće i da ostanemo cijelu godinu na otoku. Ukoliko ne, onda definitivno da ćemo pokušati kombinirati. I ja bih osobno potaknula nekakvo gospodarstvo, nekakvi, evo tipa na otoku Visu, sportsko rekreacijski centar, što za budućnost odraslih, što za budućnost djece, za budućnost cijeloga otoka, da ima više i događanja, i zbivanja i na kraju krajeva zaposlenja, jer od toga svi živim. Nadam se da ću se uspjeti zaposliti negdje zastalno i da ću uspjeti održati svoj brak i obitelj na okupu i svoju djecu usmjeravati da postanu odrasle i kompetentne osobe za samostalni život.